čim sam u početku ljeta saznao da će se pojaviti dva kandidata desnice i čim sam uočio po brojnim pokazateljima da je desno biračko tijelo podijeljeno kao nikada do sad, a inače je bilo uvijek u jesnoj mjeri. Ja sam donio odluku da ću u prvom kolu glasati za jednog desnog kandidata, a onda da ću glasati, ako dođe do toga da u drugi krug uđe samo jedan desni kandidat, za toga drugoga desnog kandidata. Jer su moji osjećanja i moji uvidi u rad tih dvojice ljudi bili na ravnom nivou vage. I u tijeku izborne promidžbe opredijelio sam se da to bude u prvome krugu Škoro, a u drugom krugu, ako do toga dođe, bude onaj koji iz toga kruga izađe. Prema tome, moja je odluka donesena prije samog početka izbora. Glasao sam za Škoru sa jednom prevagom intimnih veza mene kao romanopisca i njega pisca sa pjesama slična sadržaja. A kad je završilo ovako kako je završilo, ja svim srcem glasam za Kolindu Grabar Kitarović. Svi prijepori koji su doveli do rasapa na ovakav način konzervativnog biračkog tijela su pokazatelj da ostavimo tu diskusiju za naredne dane. Da je nikako ne izbjegnemo i da ne dočekamo nove izbore sa njom, ali da je svakako odgodimo. Dakle, oni koji su slično meni razmišljali, molim da, ako nešto drže do mene, da me slijede. Za Kolindu. Kolinda Grabar Kitarović, predsjednica, jer Hrvatska zna.